privatne poruke sa službenog mobitela ili računala? Koliko ste se puta za vrijeme radnog vremena čuli s članom obitelji ili prijateljem? Dijete bolesno, zar nije logično da će mama poslati poruku ili nazvati i provjeriti kakva je situacija? Ako radiš, onda stvarno radiš, nemoj biti na mobitelu i dopisivati se. Čak ni ono, jesi kupio kruh kad ćeš doći doma? Dobro, mislim, ako ti mama šalje to ili tak nešto, onda stvarno hitro pogledaj i ostavi mobitel, vrati se na posao. Ne dopisujem se. Zašto? Pa radim na poslu. Pa ako čovjek ima kratko, malo slobodnog vremena, zašto ne bi za to vrijeme iskoristio da bi se dopisivao sa zaručnicom ili bratom ili nekim članom obitelji? A baš se zaručnici i bratu na probleme sa zdravljem i seksualnim životom putem Yahoo Messengera sa službenog računala 2007. poželio jedan rumunjski inženjer. Prekršio je interna pravila tvrtke i nakon što je upozoren dobio je otkaz. A Europski sud za ljudska prava u tome ne vidi ništa sporno. Znači li to da će i hrvatski poslodavci moći čitati privatne poruke svojih zaposlenika, upitali smo Agenciju za zaštitu osobnih podataka. S aspekta zaštite osobnih podataka držimo da čitanjem podataka zaposlenika, ako se radi o sadržajima privatne naravi, svakako dolazi do narušavanja privatnosti zaposlenika od strane poslodavca. Međutim, praksa Europskog suda za ljudska prava u Strasburu svakako se treba primjenjivati i uvažavati u RH kao članici Europske unije. Stručnjak na području radnog zakonodavstva Krešimir Rožman pak podsjeća, poslodavci radnike ne smiju kontrolirati tek tako, ali radnici moraju pripaziti o učestalosti slanja privatnih poruka u vrijeme posla. Čuo sam da neki poslodavci brane korištenje u privatne svrhe. Ako je to jasno obznanjeno i opravdano, onda radnici bi se toga trebali držati. Sindikalist Krešimir Sever podsjeća kako je dužnost poslodavca dobro upoznati radnike sa svim internim pravilima. Može li se onda ovakav scenarij koji smo vidjeli u Rumunjskoj dogoditi hrvatskom radniku? Pa teoretski on moguć, no zbog toga treba radnik svakako pripaziti i u svakom slučaju se upoznati sa pravilima. Uz WhatsApp, Facebook ili Viber dopisivanje na poslu o privatnim stvarima nikad nije bilo dostupnije nego danas. No poslovna pravila pritom se ne smiju zaboraviti jer mogu biti itekako stroga.